Dragi učenici, lijep pozdrav. Dobrodošli u video lekcije iz hrvatskog jezika. U sklopu teme Samac usred svemira govorit ćemo o suvremenom pismu, odnosno o razvoju pisma od tradicionalnog do suvremenog, odnosno e-pošte. Također, na temelju nekih tekstova iz romana Pismo u pismu Irene Vrkljan i Jasne Horvat, upoznat ćemo se sa dijelovima pisma i vidjet ćemo koliko čovjek može spoznati sebe i svijet pišući pisma. Za praćenje video lekcije pripremite kao i svaki put bilježnicu, olovku, računalo s pristupom internetu. U svakom trenutku možete zaustaviti prezentaciju i prilagoditi je svojoj brzini rada. Jeste li kad dobili osobno pismo pisano rukom? Poslušajte neke učeničke odgovore. Nikada nisam primio osobno pismo pisano rukom iz razloga što većina ljudi s kojima komuniciram preko društvenih mreža. Nikad nisam dobio osobno pisma pisano rukom. Barem je trenutno, prije sam znao dobiti nekog prijatelja u poštanski sandučić još jako, kad sam bio mali u osnovnoj školi i tako. Kad nije bilo mobitela, ali u zadnje vrijeme nisam. Osobna pisma pisana rukom sam dobivao kad sam bio manji. Kao mala dobivala sam osobna pisma pisana rukom koje mi je poslala moja baka. Iako smo se često viđale, za rođendane mi je slala pisma. Osobna pisma pisana rukom sam dobivala dosta davno kada se još nisam koristila društvenim mrežama niti mobitelom. Najbolje se sjećam pisma od jedne moje rodice iz druge države koja me pitala hoće li doći kod nje da zajedno slavimo novu godinu. Osobna pisma pisana rukom dobijala sam u svom djetinjstvu. Tada još nisam imala pristup tehnologiji, te je pismo koje je bilo upućeno meni bilo veoma zanimljivo čitati jer je bilo naslovljeno upravo na moje ime, što je odražavalo posebnost tog pisma. Dobila sam pisma pisana rukom dok sam bila 8. razred. Moj razred sudjelovao u projektu Piši mi i dobila sam pismo iz jedne osnovne škole u Slavoniji. Dobio sam osobno pismo pisano rukom u osnovnoj školi niži razredi. Pisali smo za Valentinovo tko je zaljubljen u koga. Elektronička je pošta oživjela pisani oblik komunikacije. Bilo da pišemo pismo kemijskom olovkom ili šaljemo elektroničkom poštom, važno je sporazumijevanje. Ono može biti privatno, dakle osobno pismo, ili javno, gdje obično govorimo o službenom dopisu, motivacijskom pismu za nekakvo radno mjesto ili možda natječaj i otvoreno pismo koje se pojavljuje u medijima. Pismo je posebno mjesto našlo u književnosti, od najranijih vremena antičkih i biblijskih pa sve do suvremenih postmodernističkih. Oblici pisama u književnosti su poslanice i epistolarni romani. Bez obzira na promjene tijekom povijesti, glavne obilježja pisma su, dakle, primatelj ili adresat, dakle, onaj koji prima pismo, i naravno potpis pošiljatelja, odnosno onaj koji šalje pismo. Pismo je vrlo rano ušlo u književnost, bilo kao motiv, bilo da su djela pisana u obliku pisama. Među prvima ističe se Euripid koji je u svojoj tragediji Hipolit ubacio pismo. Fedra piše pismo Tezeju. Slično nešto kasnije će iskoristiti i Racin u klasicizmu u Fedri. Zatim u rimskom razdoblju ističu se poslanice Pizonima koje je napisao Horacije kao svojevrsna ars poetika ili poslanice iz Ponta koje je napisao Ovidije. U Bibliji se osobito ističu Pavlove poslanice. Ako pogledamo početkom 19. stoljeća nekakav oblik književnog teksta koji je u pismu, onda se svima nama nameće roman Patnje mladog Wertera, njemačkog romantičara Johana Wolfganga Goethea. Pismo je čest motiv u realističkim romanima. Raskoljikov, Rastinjakema, Bovari i Ivica Kičmanović pišu i dobivaju pisma. Ljubavna pisma iščekuje Lucija Stipančić. Zatim je tu u 20. stoljeću Jesenjin, njegova pjesma Pismo majci, pa Kafka, pisma Mileni, Krleža, Bela, Drago dijete,
i Daniel Glattauer koji koristi elektroničku poštu u roman Dobar protiv Sjeverca. Spisateljica Irena Vrkljan u svojim dijelima također koristi pismo, pismo mladoj ženi i u romanu epistolarnom kojeg dijeli s Jasnom Horvat, Pismo u pismo. Istražite poznata pisma koja su mijenjala povijest. Mnoga su pisma utjecala na promjene u povijesti čovječanstva. U 20. stoljeću osobito su poznata pisma Martina Luthera Kinga ili Einsteinovo pismo o snazi atomske bombe, te pismo Siegfrieda Sassoona koji prosvjeduje protiv Prvog svjetskog rata. Pročitajte dio pisma iz epistolarnog romana Pismo u pismu i objasnite što autorici Ireni Vrkljan znači pismo. Berlin, 4. srpnja 2005. Draga Jasna, tvoje pismo je mnogo više od jednog pisma, a moji zakašnjali odgovori manji nego što bi to usmeno bilo moguće. Vrijeme je neki put teret, kao i sve što nas čeka. Ako ne možemo zaboraviti ono što tek dolazi, tad i misli stoje, ne žele se pokrenuti. Što to znači ti naši dani i ovi ovdje, u toj vječnoj brizi zbog svega? Sunce koje drsko bode kožu, sve do alergija. Umora već dugo, jer se tlak kod B ili diže previše visoko ili previše spušta. Stegnuto srce. Nesposobnost racionalnog ophođenja s bolestima koje možda prijete, bezvoljnost zbog svakodnevnih radnji, okolina ili vrijeme koji su protivnici, ne vole tekstovi, koji nisu glasni, zemlja koja više nije sigurna pod nogama, i zatim pisma ovako nemoguća, nedostatna u vremenima kao ovi. Ona pisma, da, pisala sam ih mladim ženama, pa tako i tebi. Možda osobito tebi. Imaš osobnost, mislim da ona duboko pripada tvom biću i krivnja je drugih, ako ona svugdje ne djeluje, koju kod nikoga nisam našao, a to je osobnost. Da ne možeš učiniti da drugi pate. Iz Kafkina pisma Mileni. Volimo te i grlimo, Irena i Beno. Pa sa, molim jednu fotografiju. Autorici Ireni Vrkljan pisma Jasne Horvat ima posebno značenje. Kaže da je više od jednog pisma. Pisma su nedostižna i nedostatna u vremenu u kojem živimo. Pisma spisateljica piše i mladim ženama. Kaže osobito Jasne. I pismo izriče osobnost. Pozivajući se na Kafkino pismo Mileni, odnosno uvodi intertekst. Pročitajte Jasno pismo Ireni i usmjerite se na tvrdnju Jasne Horvate da pismo drage osobe može biti poticaj, a rečenica je esencijalna inspiracija. Na Prustovu tvrdnju o čitanju, na misao da se knjigama možemo liječiti, misao da pisma imaju terapeutski učinak. Komentirajte tvrdnje i mislite i iskažite svoje mišljenje. Osijek, 8. kolovoza 2005. Draga Irena, tvoje me pismo zateklo 7. dana po povratku s Kube. Nisam sjedila uz B-a, u zrakoplovu iz Pariza za Havanu, te sam se intenzivno posvetila čitanju džepnog izdanja Marcela Prusta o čitanju. Po jednoj definiciji čitanje je istodobno gorljiv i suzdržan užitak. Potom ispisuje ono što nalazim u tvojim pismima. Čitanje je poticaj nekog drugog ljudskog duha primljen u okvirima samoće. Jer svako tvoje pismo za mene je poticaj, a rečenica je esencijalna inspiracija. Valjda se zato i liječimo knjigama. Prije nego zalijepim kuvertu, polažem u nju koncentrat radosti, za koji se nadam kako ćete nakon njezina otvaranja pratiti. Tvoja Jasna. Na poveznicama možete otkriti tko su Irena Vrkljan i Jasna Horvat. Irena Vrkljan književnica je prevoditeljica, studirala arheologiju i germanistiku na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, te režiju na Akademiji za film i televiziju u Berlinu. Živjela je i radila u Berlinu kao profesionalna književnica i prevoditeljica, a 2014. vratila se u Zagreb. Dobitnica je nagrade Vladimir Nazor za životno djelo 2005.
književno stvaralaštvo započela je u doba Krugovaša poezijom nadrealističke tematike. A početkom 80-ih piše autobiografsku prozu blisku ženskom pismu. Najvažniji romani su Svila Škare i Marina ili o biografiji. Jasna Horvat, hrvatska je književnica, teoretičarka kulture i znanstvenica iz grane ekonomije. Književni diskurs Jasne Horvat odlikuje propitivanje književnih potencijala, nadahnutost baštinskim sadržajima i nesvakidašnja imaginacija. Jasna Horvat dobitnica je nagrade Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti za književnost 2010. godine te pečata grada Osijeka 2011. godine. Na primjeru pisama Irene Vrkljan i Jasne Horvat prisjetite se dijelova pisma. U gornjem desnom kutu obično stavljamo mjesto i datum. Na primjer, Berlin 4. srpnja 2005. ili Osijek 8. kolovoza 2005. Zatim slijedi uvodni pozdrav, draga Jasna, draga Irena. Potom slijedi sadržaj pisma, sadržaj koji obično ima uvod, razradbu i zaključak. Zatim slijedi završni pozdrav, volimo te i grlimo, i potpis. Irena i Beno, odnosno tvoja Jasna. Razmislite malo što čini strukturu pisma. U uvodnom dijelu, obično to je jedna kratka i zanimljiva rečenica, uspostavljamo kontakt s primateljem pisma. Središnji dio pisma ili razredba uključuje odgovore na prethodna pisma, određuje temu pisma te njegov karakter. I zaključak, opraštanje. Kada krenemo pisati pismo, trebamo obratiti pozornost na pravopisna pravila. Mali jezični savjeti u pozdravnoj formuli. Kada pišemo pismo, obraćamo se nekoj osobi. To je izrečeno vokativom i obraćanje je u drugom licu množine vi ili u drugom licu jednine ti. Uvodni pozdrav može biti rečenica i ona završava uskličenikom. Draga Jasna, i sljedeća rečenica počinje velikim slovom. Znam kako pri pisanju ne valja posezati za krupnim riječima. I tako dalje. Međutim, uvodni pozdrav može biti i dio rečenice, pa vokativ odvajamo zarezom i sljedeći redak pišemo malim slovom. Draga Irena, zarez, sljedeći red, znam kako pri pisanju ne valja posezati za krupnim riječima. Objasnite što u pismu znači pas postscriptu. Irena piše pismo Jasni i nakon potpisa stavlja ps sa nekom rečenicom. Dakle, nakon potpisanog i završenog pisma dodaje jedan dodatak. I upravo je to ps. Ps, p veliko točka, s veliko točka, u hrvatskom jeziku se definira kao pokreta. Pokrete se pišu obično velikim slovom. U nekim pokretama može se naći malo slovo. Većina pokreta se sklanjaju, ove iz latinskog, kao što je nn i ps, se ne sklanjaju. I većina pokreta ne završava točkom, odnosno nema točku, ali ove iz latinskog imaju. Sve ovo što smo rekli o pokretama možete pronaći u hrvatskom pravopisu. Razmislite o ulozi pisma u suvremenom društvu. Poznato je da je elektronička pošta oživjela pisani oblik komunikacije. Pismo je uvijek bilo znak poštovanja i prisnosti. Hoćemo li napisati e-mail ili pismo? A zašto ne oboje? Upotreba jednog kanala ne znači nužno isključivanje drugog. Znate li koji je svjetski dan pisanja pisama? Uvriježeno je da je to 11. svibnja. Međutim, prema nekima to je 1. rujna.
Elektronička poruka ima slične dijelove kao i svako pismo. Dakle, u zaglavlju navodimo adresu primatelja, adresu pošiljatelja i predmet. Zatim imamo tijelo poruke, odnosno sadržaj pisma, koji se sastoji od oslovljavanja, poštovani, dragi. Ja? Također sadržaj, odnosno ono o čemu pišemo u toj elektroničkoj poruci, to jest što je tema te poruke, koju smo već naslovili u predmetu, pozdrav i potpis. Elektronička poruka može sadržavati različite privitke. Ti privici mogu biti različitoga karaktera, koje su vezane naravno uz samu temu pisma. I na kraju, kada sve to napravimo, zaključit ćemo hoćemo li tu poruku poslati ili je odbaciti, ponovno preurediti, pa opet poslati. Kao i u društvu, tako i u internetskom komuniciranju, vrlo je važno lijepo se ponašati. Pa istražite internetski bonton i napišite najmanje 5 pravila lijepog ponašanja u komunikaciji. Možete se poslužiti navedenom poveznicom. Kada pišete neku elektroničku poruku, obavezno navedite predmet poruke. Jer taj predmet poruke upućuje na sadržaj, odnosno ono o čemu govori vaša poruka. U poruci budite sažeti, jasni i precizni. Imajte na umu da pišete ljudskom biću, to jest da je primatelj ljudsko biće čija se kultura, jezik i smisao za humor mogu razlikovati od vaših. Ne pišite isključivo velikim slovima. One izgledaju kao da vičete. Ako šaljete privitak, obavezno navedite u sadržaju poruke da šaljete privitak. I uvijek, naravno, provjerite jezičnu i pravopisnu točnost. Sada kada smo naučili sve o pismu i o elektroničkoj poruci, napišite pismo o pismu jednoj spisateljici epistolarnog romana Pismo u pismu, ili Reni Vrkljan ili Jasni Horvat. Ako možete, pročitajte roman Pismo u pismu prije nego što pošaljete pismo, ili barem proučite biografske podatke o ovim dvijema autoricama. Razmislite o čemu želite pisati, koji su vaši stavovi i razmišljanja o pismu. Osobito, može li pismo imati terapijski učinak, odnosno njeguje li se razmjerom pisama prijateljstvo. Prisjetite se dijelova pisama, uzmite papir, kemijsku olovku i krenite. Kada napišete pismo, ocijenite ga pomoću ove tablice. Dakle, smjernice na koje trebate obratiti pozornost su sadržaj pisma, dijelovi pisma, pravopisna i gramatička točnost, čitljivost i urednost. Na kraju možete izabrati još neki zadatak. Možda da organizirate u školi radionice pisanja pisama ili da obilježite u svom razredu ili u školi Svjetski dan pisanja pisama. Ili pronađite još neka važna pisma u povijesti čovječanstva. Svoje znanje o pismu možete proširiti služeći se ovim izvorima. Do sljedeće video lekcije, srdačan pozdrav. Doviđenja.